U Crnoj Gori zvanično je počela sa radom prva besplatna nacionalna SOS roditeljska linija, koja je realizovana u okviru programa Zaštita prava djeteta kroz pozitivno roditeljstvo, koji sprovode NVO roditelji u saradnji sa predstavništvom UNICEF-a u Crnoj Gori. Želja nam je u stvari bila da postoji servis podrške roditeljima koji će moći da dobiju savjete vezano za roditeljstvo, vaspitanje djece, odnose u porodici, ali i sva neka druga pitanja koja ih muče ili nedoumice koje imaju tokom roditeljstva. Roditeljska linija je namijenjena svim roditeljima u Crnoj Gori, zato je i linija kako bi bila dostupna apsolutno svim roditeljima koji mogu na jedan jednostavan način, znači svakog radnog dana popodne, da pozovu i da se sa našim savjetnicima savjetuju i da dobiju savjet, informaciju ili da ih uputimo u neku instituciju za sva neka pitanja koja su im potrebna kako bi im pomogli da prosto ta uloga roditeljstva im bude lakša i što bolja. SOS lines dakle, exist. Ova SOS linija postoji u većini zemalja Evrope danas. Mislim da je to jako važno i to iz tri razloga. Prvi razlog jeste upravo utjecaj na razvoj djeteta. Svi znamo da postoji jaka veza između djeteta i roditelja i u tom ranom djetinjstvu je posebno utjecaj na razvoj samog djeteta. Svi znamo također koliko je napredovala nauka u međuvremenu što se tiče razvoja djeteta, kako se razvija i emotivno, i socijalno, i kognitivno, i fizički svako dijete. Sva ta znanja savremene nauke bit će prenijeti na ljude koji se javljaju na taj telefon, tako da ta SOS linija će biti kao podrška roditeljima ukoliko im je potreban savjet vezano za vaspitavanje svog djeteta ili na bilo koji drugi način da usmeri roditelji kako da najbolje pristupe svog. Danas jako dobro znamo što je to što negativno utiče na razvoj djece, a to je nasilje, zanemarivanje ili disfunkcionalne porodice. Dakle, kada roditelji imaju loš odnos, a djeca su svjedoci toga u kući, to također ima negativan utjecaj na njihov razvoj. I ova SOS linija će i tu biti od pomoći roditeljima da im da savjet kako da izbjegnu takve situacije da ne bi nanijeli štetu svom djetetu. Telefonske linije poput ove postoje širom svijeta kao efikasan servis podrške roditeljima. Roditeljska linija je otvorena svakim radnim danom od 16 do 20 časova i u tom terminu roditelji mogu pozvati naš telefon 080 888 888. Javit će im se savjetnici, to su stručni radnici, socijalni radnici i psiholozi koji su prošli posebnu obuku za rad sa porodicama kao i za telefonsko savjetovanje koji će se potruditi da budu njima pristupni i da im pomognu, to jest da im odgovore na sva neka pitanja koja oni naravno na koja žele odgovor. Ono što je važno napomenuti da je linija tu prvenstveno radi savjetodavnog razgovora. Tu smo negdje da saslušamo i savjetujemo roditelje, ali također ako je potrebno da dobiju informaciju i da ih uputimo na određenu instituciju ili mjesto gdje mogu dobiti pomoć ili savjet koji ne možemo mi dati. Za ovih 15 dana, znači rada koji smo imali smo oko 60 poziva. Roditeljska linija će pružati podršku roditeljima i starateljima u usvajanju i primjeni principa pozitivnog roditeljstva i doprinijeti sprečavanju i smanjivanju fizičkog kažnjavanja djece.